Čovjek koji je tražio pomoć. Za vrijeme pejgambera sallallahu alejhi ve sellem, jedan od njegovih prijatelja zbog siromaštva i problema pao je u beznađe. Život mu je iz dana u dan bivao sve teži, sve do jednom kada je osjetio da to više ne može podnijeti. Čovjek je porazgovarao sa svojom suprugom i odlučili su da pejgambera upoznaju sa situacijom u kojoj su se našli. Sutradan je otišao kod njega, međutim, prije nego je i jednu riječ izgovorio, pejgamber je rekao: mi ćemo pomoći svakome ko od nas zatraži pomoć. Ako on ne bude davao znakove bespomoći i ne bude pružao svoju ruku drugima, Allah dželle šanuhu učinit će ga zadovoljnim. Taj dan čovjek nije ništa uzvratio na to i vratio se kući. Međutim, siromaštvo i nevolja još uvijek su bili prisutni. Sljedeći dan čovjek je ponovo otišao kod pejgambera da zatraži pomoć, ali on je i tada ponovo izgovorio istu rečenicu. Kao i prethodni put, čovjek se vrati kući, a da nije ni riječ izgovorio. Treći dan ponovo je odlučio da ode do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da mu po svaku cijenu kaže svoj problem. Međutim, nego je išta izgovorio, pejgamberove usne počela su se micati i izgovarati već poznate riječi. Ovaj put čovjek je u svom srcu osjetio više samopouzdanja, osjetio da se ključ njegovih problema nalazi upravo u toj rečenici. Kada je izašao iz pejgamberove kuće, koračao je sigurnim koracima i sam sebi govorio: oslonit ću se na Allah dželle šanuhu. Iskoristit ću svoju snagu i sposobnost koju mi je on podario. Zatražit ću od njega da mi olakša i da me učini uspješnim u poslu koji izaberem. Razmišljao je o poslu koji bi mogao raditi. Trenutno je skupljanje i prodavanje drva i potpali bio jedini posao koji je mogao sam da obavlja. Posudio je sjekiricu od svog prijatelja i otišao u polje. Do zalaska sunca uradio je posao, poslije drva odnio u grad i prodao. Od zarađenog novca kupio je hranu i vratio se kući. Sljedećih dana nastavio je započeti posao. Malo pomalo od zarađenog novca je kupio je sjekiricu i konja. Veoma je naporno radio, sve dok nije nakon nekoliko mjeseci počeo prilično lijepo živjeti. Jednog dana Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao je kod njega i rekao: kazao sam ti da ćemo svakome pomoći ko od nas zatraži pomoć. Ako čovjek ne daje znakove bespomoćnosti i ne pruža ruku prema drugim Božjim robovima, mi ćemo ga učiniti zadovoljnim. Neka je salavat i selam na poslanika